update na temu Branimirove ulice, koju također izvodimo u tri faze. Prva faza je već pri kraju, planiran dovršetak radova je siječanj 2024. godine. Ta dionica se proteže, kao što znate, od Zagrebačke do Krstovečke ulice u duljine nekih kilometara i 200 metara. Druga dionica od Krstovečke do Ivana Ančića, gotovo 2 km, koja je najsloženija jer ima nekoliko vijadukata na trasi. I treća od Ančićeve do Varaždinske, duljine 800 metara. Ići će prvo, nakon ove prve dionice, ova treća jer je jednostavnija. Ali za sve tri faze je osigurana su sredstva od proračuna za 24. kako za otkup čestica na trasi, tako i za njihovo izvođenje. Ukupno je alocirano gotovo 4,5 milijuna eura. Tako da evo, prva faza se završava, prva dionica se završava, kreće se uskoro sa trećom dionicom, a onda sa ovom srednjom, najduljom i najkompliciranijom drugom dionicom.